Hvala lijepa, dobar dan. Evo, povod ove presice su dva zakona. Jedan koji je danas u raspravi, to je Zakon o izbornim jedinicama i paket zakona koji dolazi sutra na red, a to je paket poreznih zakona. Ono što bih za početak ovdje želio istaći jeste da se ne radi vezano uz paket poreznih zakona, da se ne radi o nikakvoj poreznoj reformi, radi se o manjim izmjenama poreznih pravila. A kada govorimo o izmjenama vezanima uz prirez, porez na dohodak i povećanje neoporezivog dijela osnovice, radi se o jednom, ja bih rekao, upadu nasilnom i nenajavljenom u proračune gradova i općina. I radi se o jednoj PR priči u kojoj bi vlada trebala ispasti dobar dečko, a lokalni čelnici, lokalni gradonačelnici i načelnici, oni koji su zločesti i ne daju da se ljudima povećaju plaće ili su pak nesposobni i ne znaju kako to napraviti. No, stvari stoje sasvim drukčije. Ja ću ovdje još jednom istaknuti da je Istra najrazvijenija regija u Republici Hrvatskoj, da naši građani sigurno uživaju najveći standard i u obrazovanju, i u zdravstvu, i u komunalnoj opremljenosti, i da mi u Istri bolje upravljamo sigurno novcima naših građana nego u ostatku Republike Hrvatske, što govori da je Istra ona koja zna kako raspolagati novcem naših građana. IDS sigurno neće dozvoliti da ove, nazovimo ih PR izmjene poreznih pravila, smanje prava i standard naših građana i da u našim općinama i gradovima to građani osjete. Napravit ćemo sve da te rupe koje je ovim izmjenama poreznih pravila vlada napravila u proračunima općina i gradova, pokrpamo ne na način da povećamo porez na dohodak, nego da racionaliziramo dodatno naše poslovanje, da se bolje organiziramo i da naši građani u svojim novčanicima imaju puno više novaca nego što su imali do sada. Jer u ovom slučaju treba istaknuti da ništa ne daje vlada, a tako je bilo i u svim prethodnim poreznim izmjenama, nego građani mogu vidjeti povećanje na svojem računu samo utoliko koliko njihovi općine i gradovi ne povećaju porez na dohodak, odnosno uvaže da ostaju bez prireza. A i što se tiče same osnovice neoporezive osnovice plaće, dakle i to je zadiranje u proračun općina i gradova. Kao što je premijer nedavno rekao, mi ulazimo odnosno nalazimo se u jednoj financijskoj perspektivi koja je zadnja od onih izdašnih financijskih perspektiva za Republiku Hrvatsku i sigurno će u svakoj sljedećoj biti manje europskih novaca, zato nam ostaje ovih par godina da iskoristimo za strukturne reforme, a jedna od takvih bi sigurno bila i porezna reforma. Pravi smjer u toj poreznoj reformi zaista bi mogao biti kada bismo rasteretili rad, a opteretili imovinu i kapital. Pravi smjer bi u toj poreznoj reformi mogao biti kada bi dio prihoda koji se ostvari u određenoj općini ili gradu i ostao toj općini i gradu, jer samo oni koji su na lokalu znaju najbolje što im treba, a od njih izabrani vršioci dužnosti gradonačelnika i načelnika znaju kako najbolje to rasporediti. Dakle, taj film sigurno sa HDZ-om nećemo gledati, to će i dalje biti jedna PR priča i to je ono što oni najviše vole i bojim se da jednostavno nećemo u ove tri sljedeće ili četiri godine koliko nam je ostalo u ovom financijskom razdoblju postići taj efekat da imamo strukturne reforme, da smo u jednom trenutku zaista i dovoljno produktivni i dovoljno inovativni da naše gospodarstvo bez pomoći Europske unije može funkcionirati onako kako treba. Na kraju, evo, sa mnom je ovdje i Darijo Vasilić, predsjednik PGS-a, najdugovječniji gradonačelnik u Republici Hrvatskoj, prvi gradonačelnik od samostalne Republike Hrvatske grada Krka, dakle 30 godina doživio je mnogo sigurno poreznih reformi. One su uvijek bile, kao što sam rekao, na uštrb općina i gradova, a po meni bi trebala država malo racionalizirati i bolje organizirati svoje poslovanje i osloboditi dio prihoda, dati ga dole na lokal, jer kao što sam i rekao na početku,
sigurno lokal zna kako upravljati tim novcem bolje i omogućiti dodatni razvoj gradova i općina, županija u kojima građani zaista žive, jer je to ono zašto su nas građani odabrali. Evo, propustit ću riječ Dariju, neka i on malo prokomentira.